Igra počinje. Počako, opet spavaš. Znam da je jako vruće, ali nema opravdanja za... O, Ne, to nisam ja, učitelju. To je Bacmaru. Budelca, mama! Napit ću se vode iz ptičjeg jezera. Mora postojati način da se prevlada ova vrućina. Imam ideju. Mogli bismo sutra na plažu na kupanje. To je sjajna ideja. Ja ću ponijeti košaru za piknik i deku. A ja ću ponijeti suncobrane igrice. A ja kantice i lopatice, pa ćemo se natjecati u građenju kula od pjeska. Što je? Dobro, ja sam imao viši cilj. Što to Bacmaru radi? Bacmaru! Zašto si tako pospan, Bacmaru? Ne znam. Ju! Otimači Blaga 5 je najbolja igrica svih vremena. Evo ti, evo! Probdio sam cijelu noć. A kome uopće treba spavanje? Nema više igranja videoigrica. Moraš se naspavati. Nema video igrica. Moram spavati. Sad ću zbilja odmoriti oči. A možda samo još jedna igrica. Kakva sjajna ideja, Počako. I odličan način da se pobjedi vrućina, zar ne, Keropi? Ja sam to već sredio. Pogledajte. Keropi! Ej, gledajte, natjecanje u građenju kula od pjeska. Ajde, idemo svi, ajde. Pa Melody i ja pripremamo užinu. Ali Keropi i Daniel ti mogu pomoći u natjecanju. Zapravo, ja sam zauzet jednim veoma važnim znanstvenim pokusom. Računam koliko je zrnaca pijeska na ovoj plaži. Pa, bar će mi moj vjerni prijatelj Keropi pomoći. Žao mi je, imam školu surfanja. Znači, ostao sam sam. Evo ga. Najbolja kula od pijeska ikad sagrađena. I sagradio sam je sasvim sam. Volio bih samo da je Bacmaru ovdje da je vidi. Pa, izgleda da Keropi dolazi da ga vidimo izbliza. Gledajte. Gledajte ovo. Gledajte kako mi ide. Hej, Počako, slijeđem. O, moja kula. Keropi, kočnica. Ovo nema kočnicu. Ovo je bila blizu. Sad ti mogu pomoći. Dobro! Sad je dosta. Vrijeme je za plažu. Samo dok prođem još jednu razinu. Ej, gotova. Možda je čak još bolja od one prošle. Možda je dobro što je ona srušena. Sad samo moram pobijediti na natjecanju. Počako! Užina je gotova, tvoje omiljeno jelo. Joj, ne, ne. Mogu kriviti samo sebe i moj veliki apetit. Bacmaru!
Joj, kad bismo ga bar mogli odvući na plažu i održati mu lekciju o pretjeranom igranju videoigrica. Hej! Tako je, 12.287.692 zrnca pijeska na ovoj plaži. Mislim da sam ja upravo pojao To sam nekoliko. uračunao. Želiš da ti pomognemo sagraditi kulu od pijeska, Počako? A kakva korist od toga kad Bacmaru nije tu da je vidi? Pa imamo još vremena do ocjenjivanja, da mi odemo po njega dok ti ne sagradiš kulu ponovno. Pa to je sjajna ideja. Onda ćemo opet svi biti zajedno. Keropi, mi idemo po Bacmarua kako bi prestao igrati tu video igricu i došao vidjeti Počakovu kulu od pijeska. U stvari, sjetio sam se nečega što bi moglo ubiti dvije muhe jednim udarcem. Čekajte dok vidite što je unutra. Izgleda da sam zaspao. Dobrodošao na posljednju razinu. Pokušaj uzeti dragulj ako se usudiš. Ušao sam u igru. Isplatilo se. I na zadnjoj razini sam. Da! Wow! Idemo sad! Uspio sam! Završio sam igricu! Da! Vi ste u igrici! Htjeli smo ti održati lekciju o prekomjernom igranju. A koja je to točno lekcija bila, Ko se usuđuje dirati moj dragulj? Što se događa? To je kip! Ako pomakneš dragulj, kula se sama uništava! Ali Keropi je sve ovo napravio, to nije pravo. Dobro sam to napravio. Bježi! Treća sreća. Dobro, sad mora samo izdržati 5 minuta do ocjenjivanja. Ne! O, pazite, ne, danas nije moj dan. Pazi, ne, pazite. Ne, danas nije moj dan. A bojim se da nećeš osvojiti prvu nagradu, ali dobit ćeš nagradu za sudjelovanje. Što je uopće bila prva nagrada? Nešto što svako dijete želi. Igrica Otimači blaga 5. Pa to je igrica o kojoj je Bacmaru postao ovisan. No, izvoli tvoju nagradu za sudjelovanje. Zračni madrac, dar naših prijatelja iz tvrtke Zračni jastuci za ugodno spavanje. Nadam se da voliš spavati. Baš kad je vrijeme da malo prilegnem. Hajde društvo, idemo se zabavit. Znam mjesto gdje će svima dobro bit. Mjesto za nas, baš za sve nas, gdje možemo se igrati.
svaki dan je dosadan. Surfanje, zabava za cijeli dan. Ovdje sretan sam ja jer tu je zabava. Dođite na plažu svi. Kule od pijeska, kupanje i pecanje. Nema škole i obveza, ovdje se zeza. Plaža je zabavna, znajte vi. Dođite na plažu svi. Cijelu noć nisam spavao, već sam tu igricu igrao. Ali na plaži puno je ljepše, dođite na plažu svi.